A sigurno da znači mnogo, jer stvarno je lijepo vidjeti, postoje firme u Crnoj Gori koje podržavaju mlade studente, posebno mlade studente tehničkih fakulteta, jer na taj način daju nam motiv nekako da napredujemo još više i na taj način da pomognemo kako i firmama koje nam pomagaju, pomažu tako i čitavoj Crnoj Gori. Tako da stvarno mnogo znači. Neka ovo bude primjer drugim firmama kako da se ponašaju, jer mislim da je ulaganje u mlade ljude najbolje ulaganje, da je to u stvari ulaganje u državu.